Pa je, mislim, ali uh, meni je jedna situacija tipa Baturina dosta pala na pamet, ne, ne nužno zbog ovog istog, ali zbog situacije gdje uh, čak i Dinamo zna nekad fasovat zbog takve reakcije uh, njegove. Je bila ti je 18. minuta i uh, znaš ono, kad su, kad su dvojice došla na Baturinu i Baturina je uspio prevariti ih, uh, prošao je dribling, otišao prema desnoj strani i pokušao guriti onu dubu, dubinsku loptu između mislim, stopera, da, da. stopera i, i bočnog igrača, presječena je i on je nastavio trčati, znači nije se postavio, ok, pogriješio je, vrati se nazad, nego je, kao ono, uhvatio se za glavu reakcija na svoju izgubljenu loptu. I zbog toga je zakasnio. I doslovno, onda samo, ne znam ko je bio, bio Nuno Mendeš ili ko je već, samo je unio loptu, pored njega nije, nije se stigao vratiti i doslovno nisi imao reakciju uh, i dobru strukturu u obrani, u takvoj situaciji sad nije to batureno ponavljao tijekom utakmice, ali i u Dinamu ima takvih situacija gdje smo i spominjali bili da se ne reagira najbolje po izgubljenju lopti što je Dinamo i u HNL-u osjetio rezultatski kao negativnu stvar ali da, mislim da, da cijelo to čak i imamo već reći da je to nekakva i pokretljivost hrvatskih igrača nije bila na razini jer ovo smo u inicijalnom početku spominjali reakciju na druge lopte mislim da je to opet to kretanje portugalaca i bez lopte i s loptom da je bilo na puno, puno višoj razini nego, nego kod hrvatske ono kasnije, eto, da ćemo i Mihi sada riječi jer se, jer se vratio, ali ono, spomenuo bi Luku Sučića baš zbog tih stvari, a generalno možda je onda hrvatski nogometar. Koliko na ovoj razini Sučić i Baturina donose, a koliko su u statusu talenta? Ja bi tu samo se nadovezu na jednu stvar koju si ti govorio, ona situacija kad Baturina igra dubino, baš mi da je Perišić bio tamo, pa ta lopta ne, ne prolazi pa on potroši dijelic sekunde, pola sekunde na to da se hvata za glavu, mm. poskoči ili nešto i tu Portugalci već prolaze. To je ono kad često pričamo da naš igrač ode, ne znam, u neki Tottenham, Luka Modić, pa mu treba malo da se nam. E to je ono vrijeme koje i ona reakcija koju on u HNL-u nema i ne treba jer mu ekipa dovoljno dominantna, dovoljno kvalitetno postavljena da neće ti neko tu ispaliti, iskoristiti taj prostor koji ostaviš i onda kad dođeš na ta, taj nivo, to ti jednostavno treba ući kao neki automatizam i onda kad to razviješ, onda si ti taj svoj talent oplemenio da možeš igrati mm. s njim u, u velikoj, na većoj sceni tako da, otprilike takve stvari, kad, kad gledaš i vidiš to je to, a talent je mislim, da. po svima nama nesporan a mislim, ti uzim Baturinu i ove situacije kad je on na lopti. On je protiv Portugala radio razliku i, i zadržavao loptu sa igračima na leđima i, i, probijao kroz njih, tako da ima on tih situacija gdje je pokazao svoj talent, ali ono, ove, ovi dijelovi bez lopte, to je nešto na čemu ono, čak ne može ni raditi u HNL-u, nego će raditi kada ode na neku višu razinu.